situacija dramatična. On je držao me za prst. Kao da je znao da više nećemo se vidjeti. Victim of politics, yes. The baby, the mother, the family pay the real price more than the soldier. Cijeli svijet čuti. Niko ne čuje naše apele za pomoć. Please, help us. Kiselnika više nema. Troše zadnje zalihe. 5 do 10 minuta bez kiselnika može da ostavi i nepovratne posljedice. Nije to živjela da se igra sa ostalom djecom.